Moje ime je Ognjen Vučinić, plesač, koreograf i pedagog iz Hrvatske i Zagreba. Eto, pozvan sam na Institut za umjetničku igru da provedem 3 tjedna sa plesačima na institutu. I cijelo iskustvo bilo je vrlo intenzivno, vrlo inspirativno, vrlo dinamički nabrijano i mislim da smo jako, jako puno stvari napravili i ono što je meni najbitnije da studentima to nekako ostane u telima i u mislima.